S nama u studiju Vladimir Živozovski, koga srdačno pozdravljam. Gospodine Vladimire, rođeni u Makedoniji, ali gotovo evo cijeli svoj život ovdje u Austriji. Kako, zbog čega Austrija, Beč? Hvala na pozivu. Ja imam jednu malo neobičnu gastarbajtersku priču. Moji roditelji su došli početak 70. godina za Austriju. Rodili su se moje dve starije sestre, 75. i 80. godine. I onda su se moji odlučili da se ipak vrate za Makedoniju. Izgradila se kuća. Rodio sam se ja, 83. godine. Ali su ipak za sebe odlučili da je bolje opet da se vrate za Austriju, za Beč. I tako da sam ja došao onda sa neki 4-5 godina za Austriju i onda krenuo ovde vrtić i osnovna škola i sve ostalo. Tako da sam ja skoro cijeli moj život ovdje u Austriji. Evo, poštovani gledatelji, moram ovako sa zavidnošću priznati izvrsno govorenje hrvatskog jezika. Netko tko je rođen, evo samo praktično rođen, već sa 4-5 godina došao ovdje, u kući se onda govorilo makedonski, ali odakle onda i hrvatski ovako dobar? Pa vidite, Beč ima ogromnu dijasporu bivše Jugoslavije, tako da sam se družio još kako dijete sa ljudima iz Hrvatske, Bosne, Hercegovine, Srbije. Bio sam također, odnosno skoro cijeli moj radni život bavim se sa državima iz bivše Jugoslavije. Tako je to nastalo da sam sa... Da ste upili brzo sve ono što naši ljudi iz prostora bivše Jugoslavije ovdje jesu i što imaju. Doista jedna prava, rekli bismo, iseljenička priča. Zanimljivo ovo, roditelji su se prvo vratili za Makedoniju, ali onda to vrijeme, jel tako, raspadi, jel to, i bivše Jugoslavije i sve to uvjetovalo, oni su se ponovno ovdje došli. Vjerojatno su i roditelji bili motivirani i znali što je to Beč, što je to Austrija. Što su vaši roditelji tada za Austriju mogli vama kazivati? Što ste vi u Austriji ovdje doživjeli, u Beču, što je privuklo mnoge i poduzetnike i ljude eto, koji ovdje žele raditi, živjeti? Što je to? Koji je to magnet što Austrija ima? Pa vidite, Austrija kao država i Beč kao grad, oni su u stvari veoma različni. Jedno i drugo je veoma lijepo, barem što se meni tiče. Imate od planina do reka i generalno što se tiče odmora, skijanje, svega toga možete doživjeti ovdje u Austriji kao država. A Beč je veliki internacionalni grad. Oni imaju iz istorije veliki broj ljudi iz raznih nacija i širom svijeta. I to je nešto što, mislim, privlače puno ljudi, također i puno tvrtke iz inostranstva. I život u Beču je sjajan. Imate sve što vam treba od recimo kupovini, shopping, sve do parkova. Ja ne poznajem drugi grad, a putovao sam iz cijele Europe, koji je toliko velik kao što je Beč, a na svakom koraku imate parkova i malih i većih, koji su i održavani i lijepi jednostavno. I također za školovanje, kada dođemo do toga. Različite su to pogodnosti, različite prednosti. Evo, naša agencija ABA u ovom ciklusu emisija koje predstavljamo, govorili smo o blagodati, o poduzetničkoj klimi, da praktično tvrtku osnujete vrlo brzo, da se ovdje ljudi jako dobro snalaze, evo, ljudi iz područja bivše Jugoslavije,
vi i vaša tvrtka, odnosno tvrtka u kojoj radite, Thales, koju ovdje jednostavno želimo apostrofirati kao tvrtka koja zapošljava tolike ljude različitih nacionalnosti, jezika i tako, da je evo u sponi sa ovom državnom agencijom u jednoj korelaciji oko toga da potrebna radna snaga je uvijek dobro došla, deficitarnih zanimanja. Evo i vi radite u jednoj međunarodnoj tvrtki Thales, recite nam čim se ona bavi i ovo što je zanimljivo, svi oni koji bi došli u Austriju eventualno i se mogli zaposliti u vašoj tvrtki, vrlo je značajno kazati da je engleski jezik u biti prvi, baš zbog ovoga međunarodnog okruženja, tako da netko koji ne govori njemački kao nekakav minimum, odnosno kao nešto što bi moglo biti nedostatak, kod vas je to nije nedostatak, jer manje više svi govori engleski jezik. Da. Možda evo malo prvo da predstavim našu tvrtku, čemu se mi bavimo. I onda da odgovorim to pitanje isto. Tvrtka Thales dolazi iz Francuske. Mi imamo predstavništvo u Austriju sa oko 400 osoba. Mi se u Austriju bavimo, u Thales Austriju bavimo isključivo sa železničkom infrastrukturom, to jest signalno-sigurnosne uređaje i sisteme. I mi smo sa jedne strane u Thales grupaciji odgovorni i kompetent centar za jednu tehnologiju koja se koristi na čitavom svijetu. I sa druge strane služimo kao hub za jedan deo istočne Evrope i bivšu Jugoslaviju. Tvrtka Thales na globalnom nivou ima oko 80.000 ljudi koji su zaposleni kod nas. Imamo predstavništvo u 68 država, ali smo na globalnom nivou aktivni. U Austriji, za recimo ovi 400 osoba koji rade u Austriji, imamo preko 20 različitih nacionaliteta. Glavni jezik kod nas je engleski. Nije loše znati njemački, ali engleski u biti je glavni jezik. Ja mogu da kažem da to i za Beč generalno važi, da ćete se snaći i sa engleskom, a čak i sa hrvatskom, veoma, veoma lako. Ima tu jedna mala priča, moja žena je također iz Makedonije, ali on je tek došla prije 11 godina. I kada je ona došla, njoj je bilo veoma teško sa jezikom. Njemački jezik je relativno težak. I onda sam joj rekao da bi je malo utješio, da gde god odeš u Beču, naći ćeš neko iz bivše Jugoslavije, da li je to neka radnja, ili je restoran, ili kafić, ili šta god, budi sigurna makedonskom ili srpskom, hrvatskom, snaći će se gde god. I ona se smijala i mislila da se ja šalim samo. I nakon 2-3 mjeseca ona rekla da je u stvari to stvarno tako, da gde god odete u Beču, vi ćete se snaći veoma, veoma lako. Da, malo da pobližimo našim gledateljima ovaj posao, to je tako, rekli ste, sigurnosno signalni uređaj, to viđamo, pružni prijelazi, pa sve ona svjetla i tako dalje, ali vi radite i taj hardverski, ali onaj softverski dio, tko te rampe podiže, kako, to je doista jedan sofisticirani posao koji traži visoko obrazovanu radnu snagu i posebno inženjere, jel tako, IT sektora. Imate li ih? Potrebni li su vam? Da, svakako. Generalno, čemu se mi bavimo u detalje, mi proizvodimo od raznih elemenata koje se instaliraju na železničkoj infrastrukturi do interlocking sisteme, znači stanična oprema koja služi da se cijela pruga i obezbedi i cijeli vozni red da može da se ispoštuje i da je to sigurno i brzo. To znači da mi razvijamo naši hardware sami i također software. Od ovih 400 osoba koji su u Beču,
preko 60% su inženjeri. To su različite vrste inženjere, tako da mi ne ciljamo samo na jednu jedinu, recimo, struku, nego je uvijek potrebno više vrsta. Također i znači, što se tiče razvoja softvera, testiranja softvera i što je isto, mislim, veliki prednost kod nas u tvrtki. Mi smo globalna tvrtka na veoma zanimljivu lokaciju u Beču i pružimo priliku ipak da se to fleksibilno razvije, jer kod nas kada krenete jednom da radite, to ne mora da znači da cijeli radni vek ostajete na toj poziciji. Ako želite menjati i vidjeti i upoznati se sa druge stvari, kao na primjer iz software engineering, se prebacite u project management ili da se bavite više sa arhitekturom sisteme koji vi ste ogledni primjerak, da niste vi od početka u vašoj tvrtki radili samo to, vi ste se, jel tako, i prebacivali? Da, mislim, u mojoj tvrtki ne, jer sam i samo s početka, od kako što sam došao u Thalesu u sales team. Međutim, ja sam prije već preko 10 godina radio u toj branši isto, ali sam bio sa malo druge strane, ali sam vodio projekte sa komercijalne strane, isto za železničku infrastrukturu, za isto područje bivše Jugoslavije, ali ipak je ovo dosta velika promjena, recimo, što je zaista veliki prednost kod nas u firmi. Taj fleksibilnost za ljudi koji su spremni i koji žele nakon određenog vremena da promene svoj posao, to ne znači da morate promijeniti tvrtku, nego možete i kod nas to. Unutar same tvrtke, da. Sigurno da je u vašem poduzeću vaše komparativne prednosti, znanje jezika, pa onda komunikacija sa regijom, prostor bivše Jugoslavije, koliko je zanimljiv Thalesu u globalnom, poslovnom svijetu? Veoma zanimljiv, zato što Austrija kako država je veoma aktivna u ovom području. U raznim sektorima, većinom u financijskom sektoru, ali također i generalno Austrija služi dosta tvrtkama kao hub za cijeli taj region, isto i kod nas. Jer vi imate veliku dijasporu u Beču, mislim, ne znam detaljne cifre, ali preko 10% osoba koji žive u Beču u stvari imaju poteklo iz bivše Jugoslavije. I to je veliki prednost. Imate ljudi koji znaju i njemački i engleski i barem jedan, recimo, jezik iz te regije. I tako da je to, mislim, veoma veliki prednost. Evo onda, poštovani gledatelji koji ste ili planirate doći u Austriju, a iz Hrvatske ste, iz zemalja regije bivše Jugoslavije, Thales je jedna tvrtka međunarodnog ugleda sa ogromnim brojem ljudi, gdje jezik i sve one neke eventualne nemogućnosti koje nemate, vrlo lako ćete se u Thalesu snaći. Deficitarna zanimanja, još jednom ponovimo, što vam nedostaje i koji su planovi u budućnosti što bi Thales mogao raditi? Evo, ja mislim na prvo mjesto sve struke koje se bave razvojem hardvera, razvojem softvera, ali također i druge struke koje možda ljudi na prvom pogledu ne bi smatrali zanimljivo za nas, ali to ne znači da primjer, mi trenutno tražimo ljudi koji bi ili želili da krenu sa internship koji bi trajalo par tjedna do par mjeseca. Nudimo trainee programe koje traje obično 6 do 12 mjeseca i iz koje mogu ljudi da nastaju raditi kod nas. To se relativno često dešava, ako oni žele, naravno. To se može raditi i dok
se studira ovde nešto, na primjer. I naravno recimo ljudi koji su završili fakultet, bez obzira da li imaju već nekog radnog staža ili nemaju, mogu vas pozvati samo da se predstave, da šalju CV i da pokušaju jednostavno. Znači, mi smo relativno otvoreni, nije to sada da neko učio neku struku i mora to da bude. Da. Nije to baš kod nas. Tako je zanimljiva priča i za tog čoveka što se tiče iskustva i znanje jezika i ostalo. To može da dođe do šanse sa naše strane, da pružimo šansu. Svakako Thales, Austrija, agencija ABBA u kojem ste kontaktu na njihovoj platformi je doista onda i vaša tvrtka kao primjer zapošljavanja i kako deficitarna zanimanja su ovdje jako tražena. Stoga, poštovani gledatelji, svi vi koji ste na studiju, inženjeri, budući inženjeri, ne morate ići u Irsku, u Njemačku, ovdje svega nekoliko stotina kilometara u Beču vas čeka i mogućnost ostvarenja vaše poslovne i životne karijere. Sigurno javite se ovoj uglednoj tvrtki, javite se u ABBA agenciju i sasvim sigurno oni će vas spojiti i u budućnosti možete ovdje ostvariti one vaše ciljeve koje želite. Zahvaljujem na ugodnom razgovoru. Imamo li možda još nešto dodati ili je sve evo i na platformama ABBE ili evo i na vašoj mrežnoj stranici sve već vjerujem postoji. Da, hvala i vama. Šta mogu dodati? Svako koji želi da aplicira je dobro došao kod nas. Ako smatrate da recimo kod nas nije pravo mjesto za vas, ipak pogledajte na naš sajt, odnosno na strani od ABBA i uvjerite se da je Beč veoma, veoma zanimljiv grad i da naša tvrtka i to što mi pružimo je također zanimljivo i da tu ima budućnost u tome isto. Poštovani gledatelji, bila je to tvrtka Thales u jednom ovako šlagu na torti kada smo govorili o ABBI, o svim njihovim djelatnostima, što oni žele, što oni predstavljaju. Evo, Thales i gospodin Vladimir nam je još to na jedan korektan i konkretan način objasnio kako spona sa jednom ovako ozbiljnom državnom agencijom i poslovni i poduzetnički uspjeh se na jedan određen način zaokružuje. Gospodine Vladimire, vjerujemo da ćemo i dalje surađivati kada budete dobili nekog inženjera s prostora evo, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije ili već zemalja odakle bi ljudi željeli doći ovdje u Beč, u Austriju. Sasvim sigurno bit će to teme neke od naših sljedećih emisija. Do tada, srdačan pozdrav.